Budući da se postojeći zakon o javno-privatnom partnerstvu pokazao nedovoljno efikasnim i kompleksnim za provedbu u praksi i sa tendencijom stvaranja povoljnijih uslova i procedura za ostvarivanje saradnje javnog i privatnog sektora te omogućavanja realizacije značajnijih razvojnih infrastrukturnih projekata na području kantona, vlada Tuzlanskog kantona je utvrdila nacrt novog zakona o javno-privatnom partnerstvu koji je upućen u javnu raspravu. Sedma javna rasprava održana je u Tuzli. Cilj ovih javnih rasprava, pored toga što želimo čuti primjedbe, sugestije i prijedloge od strane predstavnika lokalnih zajednica, privrednog sektora, nevladnog sektora, opštinskih vijeća i slično, jeste i da prezentujemo zakon, dakle da prezentujemo jedan novi pristup pripremi, planiranju i provedbi projekata javno-privatnog partnerstva. Javno-privatno partnerstvo je dugoročan ugovorni odnos između javnog i privatnog partnera sa ciljem pružanja javnih usluga iz nadležnosti javnog partnera korištenjem upravljačkih, tehničkih, financijskih i inovacijskih sposobnosti privatnog partnera kao i razmjenom umijeća i znanja između javnog i privatnog partnera. Dakle, javni partner postavi standard javne usluge kojeg želi da dobije od privatnog partnera, privatni partner mora to dakle da ispoštuje. I ono što je jako bitno da nikada nema promjene vlasništva. Dakle, uvijek javno vlasništvo ostaje javno vlasništvo, dakle privatnik nikada ne postaje vlasnik objekta kojeg je izgradio, a koji služi za pružanje javne usluge. Zakonom se utvrđuje predmet javno-privatnog partnerstva, obilježja, načela, modeli javno-privatnog partnerstva, postupak dodjele ugovora o javno-privatnom partnerstvu, provođenje zakona, pravna zaštita i kaznene odredbe, te druga pitanja od značaja za javno-privatno partnerstvo iz nadležnosti Tuzlanskog kantona i jedinica lokalne samouprave sa područja kantona.